U našem prostoru imamo više od 400 izvođača, to je jedna solidna brojka, no međutim ono što je po meni bitnije reći, naš sajam se odvija na 100.000 kvadratnih metara, na 10 hektara. Zasigurno mogu reći da u Republici Hrvatskoj i u regiji ovakvog velikog sajma neće biti. Dakle, najveći sajam zasigurno u Hrvatskoj i u regiji. Nije bilo sajma 3 godine, posljednji proljet je bio 2019. Na tržištu su se pojavili neke nove noviteti, novi strojevi. Oprema je došla na naš sajam. Ono što nas organizatore veseli, da u zajemskoj našoj organizaciji budu svi zadovoljni. Dakle, naši izlagači koji su došli sa opremom, oni će, evo, vjerujemo, uz određene i popuste imati dobru trgovinu. Kao i do sada se nadamo da će većina opreme završiti u našim dvorištima, tamo gdje treba, poljoprivrednim domaćinstvima. Dobar dio robe koji ovdje na sajmu se neće vratiti u tvornice tvrtke, nego ide evo, već iduće nekoliko dana i na terenima polja. Dakle, izlagačima želim evo dobro prodaju. Posjetiteljima koji dođu, naravno želim i jednu dobru kupnju. Svi vjerujemo da će na ovom sajmu biti određeni sajamski popusta, tako da će se moći i povoljnije kupiti roba. Ako smo svi zadovoljni izlagači posjetitelji, zadovoljni smo i mi organizatori. Našim dragim gostima, posjetiteljima, želim ugodan boravak na sajamskom prostoru u Ludovici. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Sajmu. U sklopu proljetnog međunarodnog pivovarskog sajma čuli smo održava se i 17. međunarodni pčelarski sajam. Promjenjivo vrijeme posljednjih godina jedan je od najvećih izazova za pčelare. Pozivam predsjednika Hrvatskog pčelarskog saveza Željka Vrbosa da nam se obrati.